I Karadžić i Šešelj imali su isti cilj, a to je stvaranje takozvane Velike Srbije. Tu ideju su na isti način htjeli sprovesti u djelo, ali presude Haškog suda su nam donijele dva veoma različita tumačenja ovih veoma sličnih nedjela. Da se ovdje radi o selektivnoj analizi dokaza, dokazuje i činjenica da je presuda Karadžiću objavljena na preko 2600 stranica, dok je presuda Šešelju napisana na mizernih 100 stranica. A upravo na to ukazuje i Dominika Švarc. Mišljenja je da je ovime samo zakomplicirana i onako nestabilna i već komplicirana situacija na Balkanu. Smatra da će ultranacionalističku politiku, koja se nakon presuda dodatno probudila, sada biti još teže obuzdati. Nema nikakve pravnih argumenta u toj presudi. Presuda je jako loše obrazložena. Za primjer, odluka da je oprošten, da je Šešelj oprošten svih zločina protiv čovječnosti obrazložena je na sve 4 stranica te presude, koje ukupno ima samo malo preko 100 stranica. Za uspored, presuda Karadžića, koja jeste kompleksnija, ali ne toliko, opet ima 2615 stranica. Tako da možete zamisliti, na 100 stranica ne može se objasniti stručno odluke suda, i sud je dužan da obrazloži, da pojasni svaku svoju odluku, i toga uopće nema u toj presudi. Švarc naglašava kako je sudija Antonetti najveći krivac što je Šešelj uopće oslobođen. Imaju tu sad teorije o neke spolitiziranosti suda. Ja bih rekla, ako išta tu ima sigurno problem na strani predsjednika tog vijeća, francuskog sudnika, sudca Antonettija, koji nekako je imao tu dužnost. On je napisao taj osnutak te presude, i on je imao dužnost da to napravi na stručan način i nije to napravio. I zaključki presude, sami zaključki, u velikoj većini su stvarno nerazumni. Ja ne mogu da razumijem kako je veće moglo da odluči, na primjer, da u Bosni i Hercegovini pa i u Hrvatskoj nije došlo do sistematičkog napada na nesrpske civiliste. To ide protiv sve prakse i Haškog tribunala, koji je u brojnim presudama već odlučio da je na tim područjima došlo do sistematskog napada i zločina protiv čovječnosti i vojnih zločina. A to je odlučio i Međunarodni sud pravde i u presudi protiv Hrvatske, protiv Srbije, kao i prije u tužbi Bosne i Hercegovine protiv Srbije. Tužilaštvo je najavilo žalbu na oslobađajuću presudu Šešelju. U izjavi se navodi kako pretresno vijeće nije napravilo razliku između krajnjeg političkog cilja te zločinačkog načina na koji se taj cilj htio ostvariti. Smatraju da su donijeti zaključci nerazumni i protivriječni, te da nisu u skladu sa utvrđenom sudskom praksom. To je bilo očekivano. Kako ja kažem, ja mislim da se svaka tačka te presude može, na svaku tačku se može ponesti žalba, i ja sam sigurna, ako ima tu ne samo pravde, nego ako ima tu bilo kakav pravni stručnjak u žalbenom vijeću, i ima ih, to će biti drugo vijeće, neće biti isto kao na prvoj stupni, mora se ta presuda barem u velikom delu poništiti. Ja bih očekivala i da će se poništiti u celoti i da će se vratiti na ponovno suđenje, kako je to bio primjer i u Stanišiću i Simatoviću, gdje se prvostupanska presuda poništila i sad će opet na biti nov proces protiv Stanišića i Simatovića. Ja bih taj isti rezultat očekivala i u primjeru Šešla. Jer kao što sam rekla, ima toliko grešaka i faktičkih i pravnih u toj presudi, da stvarno ne vidim kako bi to moglo opstati na žalbenom vijeću. Švarc kaže da je teško bilo zaočekivati da će Šešelj biti optužen po svim tačkama optužnice, jer je neke od njih bilo jako teško dokazati. Mislim da to neće se dogoditi ni u žalbenom postupku. Moramo znati da je žalbeno vijeće vezano na faktičke zaključke prve stopnije, tako da ne može ono da to poništava ili spreminja. Osim ako mu se čini, ako presudi, da ne bi mogao nikakav razuman čovjek doći do tih zaključka. I u tom dijelu ja mislim da neki zaključki prvostupanjske presude imaju takve faktične greške da bi se te mogle poništiti. Očekuje se i presuda Ratku Mladiću, a Švarc naglašava da je pretresno vijeće još u slučaju Karadžić donijelo mnogo zaključaka koji se tiču Mladićeve odgovornosti. Dodala je da je iz presude vidljivo da je Mladić odgovoran za genocid u Srebrenici, kao i za zločine u drugim općinama. Tako da smatra da će Mladić u konačnici ipak biti osuđen.